Fulbright je najprestižnija stipendija akademske razmjene i željela sam jednostavno iskusiti taj boravak kako akademski, tako i lično boravak u Sjedinjenim Američkim Državama. Proces aplikacije na prvi trenutak učinio se jako zahtjevan i kompliciran, međutim osoblje ambasade je u cjelokupnom procesu uvijek bilo jako uključeno i spremno pomoći i u konačnici pojednostaviti taj proces. Moj boravak u Sjedinjenim Američkim Državama za mene je bio jedno nezaboravno i jedinstveno iskustvo, kako akademski, tako i kulturološki i socijalno. Akademski zato što sam mogla sprovesti svoje istraživanje u najsavremenijim okruženju na američkim univerzitetima i raditi sa eminentnim profesorima iz te oblasti. A kulturološki i socijalno zato što sam mogla upoznati neke nove prijatelje, putovati unutar Sjedinjenih Američkih Država i biti dijelom te velike i bogate Fulbright zajednice. Svim mladim ljudima u Bosni i Hercegovini koji razmišljaju da se prijavi na Fulbright stipendiju, moja topla preporuka da svoj proces aplikacije počnu što prije, zato što će imati priliku da borave na svjetski priznatim univerzitetima putem jedne od najprestižnijih svjetskih stipendija, a i na taj način obogatiti sebe kako u poslovima koje trenutno radi, svakodnevno, tako i lično, tako jer će promijeniti način razmišljanja i poimanja svijeta oko sebe, a sasvim sigurno na bolje. Samo na kraju da kažem da svaki trenutak aplikacije i kompliciranog procesa pronalaska fakulteta, smještaja i svi neki drugi detalja koji se javljaju u samom tom procesu vrijedi nakon što odete u Sjedinjene Američke Države. I to je prilika koju trebate svakako iskoristiti.